sjednici Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije prihvaćeno izvješće o radu župana za prvih pola godine. Božo Galić naglasak stavio na strateške projekte. Bitno što smo radili u prvih godine je realizacija naše usvajanje strategije koju smo pripremili ovog godinu dana zajedno sa svim partnerima. Gradonačelnik Vinkovaca obilazi mjesne odbore i izravno od građana doznaje probleme s terena. Tribina Zajedno za bolje sutra održana u mjesnom odboru Kolodvor. U Vinkovcima u tijeku radovi na revitalizaciji riječne obale i same rijeke Bosut. Trenutno se radi na dionici od Novog mosta na obilaznici do brane. U okviru studijskog putovanja Vukovar posjetili polaznici 21. naraštaja ratne škole Ban Josip Jelačić, sastali se i s predstavnicima gradske uprave. Održan redoviti susret djelatnika u stranačkom i političkom životu s područja Đakovačko-Osječke nadbiskupije. U svjetlu teških okolnosti razgovaralo se o perspektivama Slavonije. Dobro vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Vijećnici iz Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije na današnjoj 12. sjednici prihvatili su izvješće o stanju stočarstva u 2017. godini, koje je, kako je naglasio resorni pročelnik Andrija Matić, ni dobro ni loše, ali s tendencijom ka boljem. Vijećnici su dali i zeleno svjetlo izvješću o radu Vukovarsko-srijemskog župana Bože Galića. On ih je upoznao sa šestomjesečnim radom iz kojega je kao najvažniji događaj izdvojio usvajanje strategije razvoja županije. Prijedlog odluke o dodjeli priznanja Vukovarsko-srijemske županije za 2018. godinu također se našao na dnevnom redu. Za Vukovarsko-srijemskog župana Božu Galića podnošenje izvješća o svom radu uobičajena i ustaljena praksa, zapravo poštivanje slova zakona. Zakonski moram svojih šest mjeseci, odnosno godišnje izvješće, polugodišnje izvješće, to je jedna i prilika da se pokaže vijećnicima što se radi, što činimo. Kako on, tako i svi odjeli županije. Bitno što smo radili u prvih godine je realizacija naše usvajanje strategije koju smo pripremili ovog godinu dana zajedno sa svim partnerima koji trebaju sudjelovati u realizaciji, odnosno u donošenju naše strategije. Galić je govorio i o pripremi strateških projekata s ciljem provođenja zacrtanih odrednica u strategiji. Naveo je da su spremni projekti za područja poljoprivrede i drvnog sektora. Dotaknuo se i projekta Slavonija, Srijem i Baranja. Mi smo pet slavonskih županija definirali projekte naše i prvi potpisani sporazumi za projekte i agrocentar i drvno-tehnološki centar, isto tako i masu pripremi projekata iz obnovljivih izvora energije, kao što je topla voda, obnovljivi krediti, kao što su solarni paneli i tako. Vijećnici su prihvatili izvješće o stanju stočarstva u 2017. godini, koje je, kako je naglasio pročelnik Upravnog odjela za poljoprivredu i infrastrukturu Andrija Matić, ni dobro ni loše, ali s tendencijom ka boljem. Raspoloženje kod ljudi vidimo raste, tržište se otvara, hvala Bogu, za domaće proizvode, na kraju krajeva i kampanja ministarstva, odnosno javnih tijela je pripomogla. Dakle, domaće je sigurno zdravije i bolje, ima veće učinke na nacionalno gospodarstvo, na ruralni prostor, pa i na nas koji jedemo zdravije. Govoreći o brojnosti stočnog fonda, Matić je naveo da je smanjen broj krava, ali je proizvodnja mlijeka zadržana, budući da veliki sustavi značajno ulažu u genetski potencijal svoga stada. Problem u tome što dobar dio malih gospodarstva je napustio proizvodnju mlijeka zbog problema sa tržištem, pa problema sa aflatoksinima, pa sa nametnutim razinama higijene. Jednostavno nisu se snašli, nisu se stigli uskladiti. Ali zato postoji zanimanje među mljekarima koji su preživjeli sve probleme i spremni su dalje ulagati. Matić se ističe ne bi iznenadio da u narednim godinama poraste proizvodnja mlijeka, ali i broj mliječnih grla. Za svinjogojce je istaknuo da su dobro organizirani i da značajno unapređuju svoj genetski potencijal. Ponovno je apostrofirao problem s malim proizvođačima. Na nama je organizirati ili pripomeni da se organiziraju.
A osim navedenog, prijedlog odluke o dodjeli priznanja Vukovarsko-srijemske županije u 2018. godini također se našao na dnevnom redu. Ove godine smo imali 20-tak pristigli prijedloga, tako da smo to rasporedili i za gospodarstvo, za kulturu, za sport. Odlučeno je da će nagrada za životno djelo biti dodijeljena Antunu Turdi za izniman doprinos na području sporta i rada s mladima. Nadalje je odlučeno da se ukupno 4 nagrade te 8 povelja uruči dobitnicima i to tradicionalno na svečanoj sjednici Županijske skupštine povodom Dana Županije. Zajedno za bolje sutra. Naziv je javne tribine održane u prostorijama Vinkovačkog mjesnog odbora Kolodvor, koja je privukla zamjetno zanimanje javnosti. Na tribini su sudjelovali vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić te pročelnici gradskih upravnih odjela, koji su u izravnom kontaktu s građanima između ostalog odgovarali na pitanja i prijedloge vezane uz izradu proračuna za sljedeću godinu. Tribina je okupila veliki broj građana koji su tako dobili prigodu iznijeti pohvale, kritike, potrebe i poneki problem poput primjerice onog oko parkirališnih mjesta. Zbog blizine kolodvora, kako autobusnog, tako i željezničkog, nama dolaze ljudi iz drugih gradova, mjesta, idu negdje, putuju u Zagreb i okolo, ostave auto po cijeli vikend, po 3-4 dana. I ovi koji rade na željeznici ostave auto ujutru, dolaze na večer po njega, tako da stanari x puta uopće nemaju gdje parkirati auto. Problemi postoje da bi se rješavali, a ovakve tribine kako bi gradski oci mogli osluhnuti puls javnosti i saživjeti na neki način sa svojim sugrađanima. Pa gradska uprava mora biti stalno u nekoj interakciji sa građanima i želja nam je da kroz sve ove tribine, kroz svaki mjesni odbor, dobijemo što više informacija, ono što građani žele, da mi njima kažemo ono što se može u ovom trenutku i što proračun dozvoljava, da nađemo zajednički one projekte koji su primarni, koji se trebaju ostvariti što prije, one koje ćemo možda odgoditi za koju godinu. Prioritetne projekte do sad je određivalo Vijeće mjesnog odbora Kolodvor, inače komunalno potpuno opremljeno, što ipak ne znači, poručeno je ovom prigodom, kako ne treba ustrajno raditi na tome da se kvaliteta života u ovom mjesnom odboru podigne na još višu razinu. Prijedlozi građana na ovoj tribini su stoga bili dobrodošli. Znači da nam prvi susjedi građani kažu šta oni misle i razmišljaju o poboljšanju komunalnom opremljenosti, zatim o ostaloj opremljenosti mjesnog odbora, da bi smo mogli dalje raditi uspješno i zadovoljavati želje građana. Dakako, zavisno o stanju gradske blagajne, odnosno raspoloživim proračunskim sredstvima. Imamo jedan proračun koji će biti na jedno veće zadovoljstvo građana, koji će doprijeti do što više građana, jer proračun nije krvotok naš grada i on mora uvijek pronaći svaku onu skupinu koja je potrebita. Pri vrhu popisa prioriteta u mjesnom odboru Kolodvor nalazi se, i to podvučeno debelim flomasterom, uređenje parka Kralja Tomislava. Za manje upućene riječ je o parku ispred željezničkog kolodvora. Bolje upućeni pak kažu da se na to neće dugo čekati, a uskoro će u realizaciju i još neki projekti. Sanacija praktično svih nogostupa u mjesnom odboru Kolodvor, zatim uređenje igrališta, dječjih igrališta u Starčeviću, u ulici Hebrangovoj i popravak dječjih igrališta u Splitskoj ulici, uređenje parkirališta u Ante Starčevića ulici. U svakom slučaju, ovakve javne tribine zasigurno će pridonijeti boljem radu gradske uprave, što jest osnovni cilj. U Vinkovačkoj gradskoj vijećnici danas je održana medijska konferencija na temu zbrinjavanja zelenog otpada. S obzirom na problem zbrinjavanja ove vrste otpada, iz grada je pokrenuta inicijativa za šire građanstvo koju je prihvatila i Vinkovačka Spačva. Kamo sa porezanim granama sa stabala u svojim dvorištima, često se pitamo. Najčešće to u konačnici spaljujemo, iako smo svjesni kako to nije najbolje rješenje. Grad, suočen s problemom, morao je odreagirati. Tvrtka Spačva iz Vinkovaca pokazala se kao izvrstan partner u ovom projektu. Mi smo zajedno sa tvrtkom Spačva, koja je ovdje pokazala razumijevanje, našli rješenje da se ta drvna masa, ta biomasa koristi za dobivanje nove energije u njihovim pogonima. Bilo tko od građana ko
je kod kuće nešto rezivao, možda srušio nekakvo stablo oko kuće ili slično, možda živicu izvadio, može taj zeleni otpad dovesti k nama. Mi ćemo ga preraditi, znači samljeti. Ovom prigodom naglašeno je kako samo takav otpad koji građani budu dovozili u Spačvu mora biti očišćen od zemlje, kamenja, metala ili betona, jer sve to bi stvaralo velike probleme prilikom mljevenja ili spaljivanja. Zahvala svima koji su sudjelovali u ovom projektu, od tvrtke Nevkoš do tvrtke Spačva i naših djelatnika koji su uspjeli ovakav jedan dobar projekt napraviti. Zeleni otpad može se dovoziti svaki radni dan od 7 do 15 sati na glavni ulaz iz Spačve u Dugoj ulici 181. Ostajemo u Vinkovcima gdje su u tijeku radovi izgradnje staze na obali Bosuta, koji su dio prošle godine najavljene revitalizacije riječne obale i same rijeke Bosut. Trenutno se radi na dionici od Novog mosta na obilaznici do Brane. Radove su danas obišli i čelnici grada. Još prošle godine najavljivani su intenzivni radovi na obali Bosuta. Kako ističe vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić, cilj gradske uprave je približiti Bosut još više građanima. Trenutno se rade zahvati na dionici od Novoga mosta na obilaznici do Brane, a u sljedećoj fazi bio bi pokriven prostor između mostova. Na posljedku, nova će se cesta u završnoj fazi spojiti s parkiralištem na trgu doktora Franje Tuđmana. Ova staza će doprinijeti naravno rekreaciji, doprinijeti svim onim šetačima koji će biti uz ovu sad lijepo uređenu obalu, ali isto tako doprinijeti onoj djeci koji danas i žive na Brani. Najveći dio radova završit će uskoro, a obuhvatit će oko 3 km staze. U drugoj fazi predviđeno je otprilike još kilometar staze, a onda ostaje dio između mostova u samom središtu grada. U centru ne bi bio preveliki problem raditi stazu kada se ne bi morao ponajprije stabilizirati teren, pogotovo u dijelu iza bivše klaonice, gdje se mora nasuti jedan cijeli sloj koji će moći nositi stazu do centra grada, istaknuo je gradonačelnik. Ovakvi projekti doprinose ne samo o kvaliteti života na onaj način da je koristimo povremeno, nego da je moramo koristiti češće i zbog zdravlja, a i zbog ove lijepe prirode i Bosuta koji sigurno opušta svakoga ko se prošeta ovom stazom. Nova staza spojit će dijelove grada Trbušanca i Sopota, a cijela će biti na raspolaganju za biciklizam, šetanje i boravak u prirodi. Vrijednost prve faze je 1.900.000 kuna, a projekt izgradnje šetnice grad Vinkovci izvodi u suradnji sa Hrvatskim vodama. Zamjenica vukovarskog gradonačelnika Ivana Mujkić primila je danas izaslanstvo parlamentarne skupine prijateljstva Irska-Hrvatska u Irskom parlamentu na čelu Johnom Brazilom i Olive Kempenstall, veleposlanicom Irske u Republici Hrvatskoj. Sastanku je nazočila i pročelnica Upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu i međunarodnu suradnju Marijana Grubišić te vukovarski gospodarstvenici. Teme razgovora uključile su hrvatsko iseljeništvo u Irskoj, suradnju Hrvatske i Irske u IT sektoru, poljoprivredi, turizmu, znanosti i poduzetništvu, te povezivanje lokalnih zajednica dvaju zemalja. Došli smo razmijeniti ideje, za ovaj dio Hrvatske imamo poseban interes zbog velikog broja hrvatskih iseljenika s ovog područja koji trenutno žive u Irskoj, ponajviše u Dublinu. Zbog toga sam želio vidjeti ovaj dio Hrvatske i upoznati se s poviješću grada Vukovara i njegovim stradanjima u Domovinskom ratu. Hrvatska i Irska imaju sličnu populaciju, sličnu kulturu te interes prema sportu, pa vjerujem da poslovna suradnja na brojnim područjima može donijeti samo dobro za obje zemlje. Ja se inače bavim farmacijom, kao i Radvan Žuhadar, kojeg sam danas ovdje upoznao. Već smo dogovorili da ću pregledati proizvode koja njegova farmaceutska tvrtka proizvodi, te ću nastojati plasirati na irsko tržište. Bio bi to pozitivan rezultat današnjeg sastanka. Bio je ovo jedan ugodan sastanak na kojem smo prije svega prezentirali mogućnosti ulaganja u grad Vukovar. Prezentirali smo sve one povlastice koje poduzetnici koji su ovdje zainteresirani ulagati imaju. Isto tako mogli smo čuti kako funkcionira to sve u Irskoj. Nekakve dobre primjere, zapravo primjere dobre prakse. Evo, izuzetno mi je drago da su i naši gosti koji su ovdje danas došli zapravo primijetili i pohvalili da evo, u ovom gradu uistinu vide aktivnost, da se vidi da se nešto događa, da grad raste.
Ostajemo u Vukovaru kojeg su uz Irce posjetili i polaznici 21. naraštaja ratne škole Ban Josip Jelačić u okviru studijskog putovanja. Uz obilazak znamenitosti grada također su se susreli sa zamjenicom gradonačelnika Ivanom Mujkić, koja je naglasila da smatra da će polaznike ratne škole boravak u gradu heroja dodatno motivirati. 21. je ovo naraštaj ratne škole Ban Josip Jelačić. 13 polaznika, a uz visoke časnike iz Ministarstva obrane i Oružanih snaga Republike Hrvatske, u programu obuke sudjeluju i visoki časnici iz Crne Gore, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Jedan djelatnik Ministarstva unutarnjih poslova. Oni su nam bili ovdje i prošle godine, tako da evo to prelazi lagano u tradiciju. Izuzetno nam je drago što ih možemo ovdje dočekati. Mislim da vojska u Vukovaru ima jednu posebnu simboliku i mislim da svaki vojnik, svaki časnik koji dođe u Vukovar ovdje ima, ovdje doživi zapravo jedan poseban osjećaj. Te da im je, uvjerena je Mujkić, ovo putovanje motivacija za daljnji rad i napredovanje. Uz povijesne činjenice o gradu heroja, polaznici su upoznati i s životom Vukovara danas, ali i s onim što ga čeka sutra. Ja uvijek kad očekujem gosta volim predstaviti Vukovar onako kako ga mi vidimo, mi koji ovdje živimo. Vjerujem da puno ljudi zapravo iz Hrvatske, ali i svijeta Vukovar doživljavaju na jedan potpuno drugačiji način, tako da ja iskoristim uvijek tu priliku da ih upoznam sa onim što Vukovar uistinu je i onim kako mi zapravo Vukovarci doživljavamo svoj grad. Ratna škola Ban Josip Jelačić najviša je vojna škola u kojoj se školuju i osposobljavaju visoki časnici i državni dužnosnici iz Republike Hrvatske i inozemstva za sudjelovanje u procesu donošenja strategijskih odluka u području obrambenih i sigurnosnih poslova na nacionalnoj i međunarodnoj razini. U Osječkom nadbiskupijskom vikarijatu održan je 22. susret djelatnika u stranačkom i političkom životu s područja Đakovačko-Osječke nadbiskupije. S obzirom na dugogodišnje gospodarsko i demografsko propadanje Slavonije, razgovaralo se o postojećem stanju i mogućim perspektivama Slavonije. Demografsko izumiranje Slavonije uzrokovano različitim čimbenicima, dugogodišnje gospodarsko propadanje i zabrinjavajuća predviđanja da će se ti trendovi nastaviti, bili su tema 22. nadbiskupijskog susreta djelatnika u stranačkom i političkom životu, s glavnim ciljem kako poboljšati perspektivu Slavonije. Crkva je pokazala da vidi stanje na terenu, da dijeli zabrinutost sa stanjem u Slavonije, Baranje i Srijema i pozvala je nas koji ovdje politički djelujemo da probamo kroz jedan dijalog pronalaziti zajednička stajališta i naravno tražiti da se unaprijedi stanje stanovništva ovdje. Nije jednostavno, ali je nužno. Strpljenje stanovništva isteklo je odavno. Evo, razmijenit ćemo iskustva i svi zajedno pokušati još, da tako kažem, ubaciti u 6. i 7. brzinu kako bi što brže odradili to da naši mladi žele ostati ovdje. I nadamo se da ćemo u takvom duhu i nastojanja ići u napretku kako mi, kako naše jedinice lokalne samouprave, tako i cijela Republika Hrvatska. Stanje u Slavoniji je alarmantno. Svjesni su i u nadbiskupiji. Ja bih na osobit način htio istaknuti depopulaciju Slavonije. Mladi ljudi nam odlaze. Mi na našem Osječkom sveučilištu ove godine nismo mogli popuniti, više fakulteta nije moglo popuniti i upisati kvote studenata koje trebaju. Nama odlaze mladi ljudi. Jesmo li dotaknuli demografsko dno? Sve manje se djece ovdje rađa, ali mi nismo dosegnuli dno, nego tek te mlade obitelji koje nam sada odlaze i ovi mladi studenti koji umjesto da ovdje studiraju nam odlaze van, mladi ljudi, ili su njihovi roditelji otišli s njima dok su bili u osnovnoj i srednjoj školi i sada njih nema ovdje, oni bi tu trebali rađati djecu, graditi budućnost i nas će demografske posljedice onoga što se sada događa pogoditi u punom smislu te riječi tek za 25-30 godina. Sa zaključkom da je gospodarski oporavak presudan za spas kako Slavonije, tako i cijele države, složili su se jednoglasno svi prisutni. A čuli su, nadat ćemo se, i nadbiskupovo upozorenje političarima da su važni i potrebni, ali kao uistinu časni, pošteni ljudi, doista zauzeti za opće dobro,
Oslobođeni od sebe, od parcijalnih interesa svojih vlastitih sebičnih interesa, oslobođeni čak i od interesa i probitka isključivo vlastite političke stranke. U organizaciji inicijative 40 dana za život u Vinkovačkom gradskom kazalištu prikazan je istoimeni dokumentarni film koji govori o radu inicijative, a uključuje i svjedočanstva majki koje su razmišljale ili su se odlučile na pobačaj. Osim po Hrvatskoj, film je sniman i u Londonu te Houstonu. Ekumenska molitvena pro-life inicijativa za život, a posredno i inicijativa za zaustavljanje pobačaja, u Hrvatskoj djeluje od 2014. godine u 29 hrvatskih gradova. Postati član molitvenog tima u inicijativi vrlo je jednostavno. Ja i supruga smo dobili poticaj da se priključimo i ovo nam je prva kampanja, ova jesenska. Jednostavno smo se prijavili i počeli moliti i onda je sve dalje išlo svojim tokom kako još treba ići. Istina je da ponekad nije lako na kiši i vjetru stajati na ulici i moliti. Znaju to dobro sve molitvene zajednice. Mada je njima spas i samo jednog nerođenog života velika nagrada. Istaknula je koordinatorica zajednice Vjera i svjetlo. Kad bi znali koliko života smo svojom molitvom spasili djece, znači to nisu samo djeca, to su buduće obitelji. To je nešto neprocjenjivo i jako vrijedno. A koliki je uspjeh inicijative u ovih 5 godina? A kroz 5 godina djelovanja inicijative u Hrvatskoj spašeno je 57 života, dakle 57 priča, 57 beba koje su trebale biti pobačene. Dokumentarni film 40 dana za život kao posjeta svima onima koji su na bilo koji način dio istoimene inicijative sniman je osim u Hrvatskoj i u Londonu i Houstonu. Film je pun svjedočanstava, dakle majki i obitelji koji su imale iskustva ili su imali iskustva pobačaja ili im je direktno, dakle njihovim bebama prijetio pobačaj ili su razmišljale o pobačaju. Film govori o plodovima inicijative u Hrvatskoj, govori o moliteljima. Inicijativa 40 dana za život još uvijek nije završila. Nakon prikazivanja filma nastavlja kontinuirano sa svojim radom i djelovanjem. U Hrvatskoj u 29 gradova, na 31 mjestu bdjenja, u Vinkovcima ispred ginekoloških ambulanti u Vinkovcima kod stare Barutane, svaki dan od 12 do 19 sati, pa evo pozivamo i ovom prilikom sve one koji nam se žele priključiti i osjećaju poziv i ljubav prema nerođenima. Bilo je ovo sve u večerašnjem dnevniku. Hvala vam za pozornost i doviđenja.